Dobra vam večer, predivne naše prijateljice i predivni naš prijatelju. Zar nije vrijeme za spavanje? Nije. Dok god mi vama ne ispričamo pričicu, zašto smo ovdje sada da vas štitimo mi? Možda je lako vas nestašno i tebe znati želju štititi. Pa nije, ali mi uživamo u tome. Mary, da li mi sanjamo ili je ovo stvarno? Mislim da su one stvarne i baš su lijepe. Znači, ne sanjamo. Mi se volimo puno s vama družiti, a dok vi zabavljate se i sigurni ste, mi volimo čarobnim livadama šetati, da vam uberemo najljepše cvijeće, koje reći će vam svake večeri koliko mi volimo vas. Ne razumijem što se sada događa. Ne vjerujete nam? Nije lijepo ne vjerovati prijateljicama koje vas čuvaju i svakog dana i svake večeri vesele. Šalim se. Znam ja da vjerujete vi nama, ali znate što? Mi puno volimo čarolije. Wow, čarolije! Čarolije! Fura! Vaše bile čarovnice. A znate li vi šta su čarolije? Ne. Da! Možda? Ne. Da! Ili možda? Da! Da. Nisam siguran. Ajmo skupa. Čarolije su naša velika stvarna čuda. Zar ne predivni naši prijatelji? Vidite, zato mi čuda na čudima za vas slažemo. Naša čarobna čuda, znate, donose mnogo djeci osmijehe na lice. Mi stvaramo srca čarolije od kojih i najljepše cvijeće smije se. Tvojim čarolijama zabavljamo mnogo djecu, pa i vas, zar ne? Ne sjećam se koje to čarolije izvodite za nas. Ne sjećaš se koje to čarolije izvodimo za vas? Ma nema veze, jer za vas stvorit ćemo puno malih svjetlucavih prijatelja, samo vaših malih šarenih vila. Znate, za vas stvorila smo i puno čarobnih svjetlucavih šarenih leptira koje svake večeri do nas u vašim snovima prate vas. Plavi su to svjetlucavi šareni leptiri za koje odlučili smo da će vam pjevati svake večeri da mirno snove udenete i pridružite se šarenoj igronici čarobnog svijeta. Igronica čarobnog svijeta? A tko nas tamo čeka? Fura! Pa naravno, mi, vaše šarene vile zaštitnice, da pazimo na vas, igramo se i smijemo se s vama, dok vas troje bezbrižno igrate se. I naravno, znate još što? Da pazimo da se na vrijeme vratite svojim roditeljima, jer mi znamo da vi u igri zaboravite na sve, što nije loše, jer zabavljati i igrati i puno smijati treba se. Ma zar ne? Istina. To je baš lijepo. Slažem se. Ali ne čekamo vas u čarobnoj igronici samo mi, nego još puno naših, ali i vaših čarobnih malih mačića,
Pasića, Anđelića, Vilenjaka, pa tak i Patuljaka. Jedan veliki barba zaštitnik koji pazi da vam se ništa ne dogodi. A tko je barba zaštitnik? Taj barba zaštitnik je naše čarobne gronice. Veliki i jaki. Jedva čeka da se dođete igrati, jer on sigurno, kao i mi, neće dati da vam se išta loše dogodi. Imam jedno pitanje za vas. Volite li šarene balone? Obožavam šarene balone. I ja. Ti su fora. Volite, jej! Znam ja da volite, jer zajedno s njima igrati ćemo se mi. Ali mi ih prije vašeg dolaska moramo napuhati čarobnom puhalicom uz koju uvijek mi svima veselu pjesmicu pjevamo. I želite li čuti tu pjesmicu? Da! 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 Jej, baš ste nas razveselili! Evo, sad ćemo vam mi zapjevati. Samo da pripremamo svoj glas. Jer mi ne damo bilo. Mi pjevamo samo svojim najboljim prijateljima i prijateljicama. No, idemo li pjevati? Evo, ja spremna sam. Super, evo, krenimo mi. Baloni šareni, mali veseli i svjetlucavi, s kojima igramo se mi. Baloni šareni, nasmijećeno svi i svjetlucavi, s kojima igramo se mi. Znak su za mirnu i vedru noć. Znak su da mi ćemo vam doći. Znak su za mirnu i vedru noć. Znak su da mi ćemo vam doći. Baloni šareni, mali veseli i svjetlucavi, s kojima igramo se mi. Baloni šareni, nasmijećeno svi i svjetlucavi, s kojima igramo se mi. Čarobni, i šareni. Hej, a sada čarobnih igara igrajmo se sve do jutra, dok okice svoje ponovno radosne ne otvorite. Za one koji brinu se, vole vas i paze na vas. Jeste li spremni da poigramo se mi čarobnim štapićima našim? Znate što? Mi odlučili smo da ćete noćas svi uz našu pomoć s njima možete stvarati čarolije. Wow! Čarolije! A štapićima. Koje? Evo, šapnut ću vam. Veseljavat ćemo sve vaše prijatelje i prijateljice, ali samo oni koje vi želite uveseljavati. I sad ćemo im puno ljubavi. Može li? Može! Može! Fora! A znate li što bi još mogli? Pomoći im da mirne snove imaju kao i vi i da ih provedu u veseloj, čarobnoj igranici kao i vi.
Zar nije to zabavno i lijepo? Tako pokazati ćete svima vi. Koliko dobri ste. Može! A i mi, vaše vile čarobnice koje vas štitimo, biti ćemo jako sretni jer upravo vi beskrajno uveselit ćete na svojim najljepšim dobrim dijelima uz pomoć naših čarobnih štapića. Znate, oni mogu i pričati i kažu da jedva čekaju da zaspete, da ih u veselju uzmete od nas u svoje ruke, da zajedno puno, ma najviše, da dobrote svi skupa proširimo na one koje puno, beskrajno volimo. Jer dobra djeca s njima zauvijek će činiti dobra djela. I tako čarobni štapići koje stvorile smo mi, rekli su nam svoju želju. Ovako su oni nama rekli: najljepše prijateljice naše, mi smo vaši prijatelji koji bi s vama i vašim najboljim dobrim prijateljima najviše voljeli činiti dobra djela. A želite li vi činiti dobra djela? Na primjer, veselite one koje volite, pomoći im kada su tužni, voljete ih ako oni vas baš ne budu jako voljeli. I što kažete? Ne razumijem što se sada događa. Luci se sigurno sviđa ova ideja, kao i meni. Slažete se s nama? Super! Onda imamo jedan poklon za vas. Ajme, cool! Kakav je to poklon? Došlo je vrijeme da nas posjetite u našoj čarobnoj igraonici. Tamo vas i ne zaboravite. Čekaju vaši čarobni štapići s anđelićima malim. Pjevati ćete vesele pjesmice. Leptiri šareni koji vole puno pričati. Praviti će vam društvo. Zabavljajte se vi sa svojim veselim čarobnim štapićima. Recimo sada laku noć vašima i odletimo mi putem snova vaših prema našoj čarobnoj zabavi.